Crkva, duša domovine. Molimo i da naša crkva bude kvasac, svjetlo, grad na gori, hrabra ako treba i do mučeništva. Da glasa za čovjeka poštena, pravedna i da traži to od ove države, od ovog naroda. Da vjera konačno preuzme vodstvo, a ne komunizam, ateizam, agnosticizam, jer crkva stvara kulturu, znanost, crkva stvara nove ljude, pravednu vlast, crkva stvara blagostanje. Ona je tu jer ona je od Boga, Isusovo tijelo, gdje je Isus glava. Molimo da crkva bude kvasac, čuvar i budućnost ovog naroda. Na kraju, zahvalite Bogu što ste smjeli čuti Božju riječ, te pomoći Hrvatskoj onako kako nitko drugi ne može. Neka vas sve Bog blagoslovi.